samo u par mjeseci prošle godine koje je proizveo Jutarnji list. Sve laž do laži. Sve laž do laži. Nema ni jedna stvar koja je istinita. Laž, laž, laž i samo laž. Kako to sve izgleda na stvari, ja ne listam i da ne komentiram članak po članak, ću vam pokazati prema današnjim novinama. I sve ćete shvatiti. Zdravko Mamić prodao 41 igrača, dobio 140 milijuna eura, državi porez 0 kuna. Pa ne morate nikoga voliti, ne morate ništa provjeravati. Kakav je to monstruozna laž i neistina? I samo je jedna poruka. Uhapsite gospodina, a ako mu ne možete mirno presuditi na šatrozakonski način, onda pozivamo kriminalce i huligane da ga ubiju. To je poruka ove naslovnice. I ona i sve te naslovnice takve su dovele do toga da se meni godinama već prijeti, da se fizički nasrće na mene, i takvi tekstovi i takve naslovnice, vidite, od jednog velikog kluba koji je na 57. mjestu na rang ljestvici svih klubova svijeta, u svojoj Hrvatskoj, u svom Zagrebu, nazivati jedan takav sveti klub GNK Trgovački. A onda u podnaslovu najunosnija tvrtka u Hrvata stvorena na trgovini djecom. A ja, nekadašnji Mamić, a ja ubijem nekoga u Dinamo Zagreb. Nekadašnji Mamić, navijač Mamić sa sjevera, osnivač, suosnivač Bad Blue Boysa, ja bi nekoga zadavio. Pa sad zamislite kako se dio naših navijača osjeća nakon takvih laži, neistina i nakon takvih poziva na pobunu, na linč, na ubojstvo, na što god hoćete. I ja im poručujem, kad sam i protiv nekog novinara ili medija bio podigao tužbu, ali samo iz očaja, uvijek bi ju na prvom ročištu povukao. Nikad nisam tužio ni jednu novinara, ni jednu medijsku kuću. Od danas, sa ovim listom, sa ovim tekstovima, počinju tužbe prema EPH-u i prema Jutarnjem listu svim mogućim raspoloživim pravnim sredstvima. Pozivam sve građane Republike Hrvatske da ne kupuju proizvode EPH, jer time financiraju trovanje, suicide, financiraju uništavanje hrvatskog bića, Hrvatske države. Jer to je poduzeće i list predviđeno najvećim prevarantom i kriminalcom u ovoj državi, Ninoslavom Pavićem, napravilo toliko štete i zla Hrvatskoj državi, da smo mi danas toliko podijeljeni, toliko zavaženi, toliko nesretni, toliko depresivni. Nitko na svijetu u povijesti Hrvata u 2000. godine nije napravio toliko zla kao taj monstrum i njegovi proizvodi i njegovi sateliti. I svi oni kojima je nanešena bilo kakva bol, nepravda, a nemaju financijskih sredstava da podignu tužbe protiv tog lista ili pojedinaca u tom listu, neka se jave meni, ja ću oformiti odvjetnički tim i financirati privatnim sredstvima njihove obrane, odnosno njihove tužbe. Toliko o njima.
Ali kako to ide? Kako to ide? Taj mobbing, to što sam vam pričao o maltretiranju Dinama, o ponižavanju Dinama, o rušenju Dinama, o konstrukcijama kako onemogućiti Dinamo. Vi se sjećate, tamo negdje prije 2-3 godine su određeni političari počeli, naravno na valu EPH i sličnima njima, sondirati i pripremati teren kako uništiti Dinamo po modelu Vladimira Bakarića. Oni koji ne znaju, vi vjerojatno većina ne znate ko je Vladimir Bakarić, to je jedan bivši komunjara i koji imaju stenogrami i zapisnici. Znači, jedan od vodećih političara bivše države koji je rekao da partija, Savez komunista, nikad ne smije dozvoliti da Dinamo bude iznad 5. mjesta. I da nikad na tom stadionu se ne smije dozvoliti da bude više od 5000 ljudi. Mi smo imali i imamo stalno nadzore svih mogućih službi hrvatskih. Ne postoji, ja mislim, tvrtka i pojedinci koji su više iskontrolirani od države, od Dinama i od moje obitelji. I horizontalno, i vertikalno, i dubinski, i svakako. I dobro, mi smo kontrolirani i uvijek ispravni. Zamisli gdje uvijek ispravni. Od 200 puta, po bilo čemu 200 puta ispravni. Ali dođe dan majkom u starom i kad oni kažu, ovo nešto nije ispravno. Šta nije ispravno? Sad me dobro slušajte. Nadzor porezne uprave 15.12.2009. Kontrolirani period 2 godine, nema primjedbi po ovom zapisniku. Dinamo u pretplati 3.351.000 kuna, vratili nam. Onda opet drugi nadzor, nema primjedbi, pa nam opet vratili preplaćeni porez. Pa treći zapisnik i tako dalje, pa opet nema primjedbi. Dolazi 2.5., odnosno prije toga su oni radili i dolazi zapisnik, prvi zapisnik. Ali došli ljudi koji kontroliraju Plivu i Inu. Dinamo je rang Plive i Ine, ne može tu običan doći, nego došli glavešine. Kažu, mi ćemo sad unatrag 3 godine kontrolirati jeste li vi plaćali PDV, jeste li vi dobro obračunavali dohotke i tako dalje. Nema problema. Dali mi kancelariju, ured fino oformili tu, bili su tu par mjeseci. Evo rješenja. Kaže, vi niste plaćali PDV na ino usluge. Mi kažemo, gdje to piše? Ne piše nigde, ali pokazali su mi jedno mišljenje objavljeno u jednom časopisu, ali nigde koje nije implementirano u zakonu. Ja kažem, čujte, mi to nismo znali da to postoji, mi da smo znali da to postoji, da to ima u zapisniku, mi imamo 2 revizora. Dinamo jedini vada na svijetu plaća 2 revizora. Ne jednog nego 2, jer to je jedina moja zadnja linija i Dinamova obrane. Jer ja još kad jedan napravi, onda napravi moja služba, pa onda napravi jedan revizor, onda još drugog revizora. Ne poznam ni jedne ni druge, niti me interesiraju, ali hoću da bude sve po zakonu, da čuvaju klub. I kaže, vi morate platiti 35 milijuna kuna, od čega PDV-a 26 milijuna 300 tisuća kuna i 789,60 lipa i kamate 7 milijuna
213.240 kuna 10 lipa. Neću vam pričati neke epizode i neugodnosti koje su to bile u periodu. U to vrijeme sam ja razgovarao, znači, sa svim vodećim poreznim ljudima u gradu i u državi, znači sa svim, znalo ih je biti po 20 na sastanku. Zamislite, šef porezne uprave za cijelu Hrvatsku i njegovi 20 ljudi, i s druge strane sami ja i Vrbanović. I nevjerovatno uvijek nam kažu, vi ste sve u pravu. Svaki put su nam rekli, sve ste u pravu. Pa zašto onda to radite? Znate zašto rade? To je ono što je sad problem u Hrvatskoj. Da ni jedan šef, ni jedan službenik u Hrvatskoj neće donesti ni jednu odluku i ništa potpisati. Od straha da će vas neko prijaviti da ste nekome pogodovali i da ste za to primili mito. I svi šefovi i grada Zagreba i Republike Hrvatske i pročelnici, svi su nam dali za pravo, ali nitko nije htio reći službenici koja je stavila svoj potpis na taj zapisnik, da ju kao nadređeni ili kao šef nekog sektora, da poništi tu njenu odluku. I kad sam ja to shvatio da je to jedna politička, da je to jedna imaginarna stvar, onda sam se okrenuo poreskim savjetnicima. I angažirao sam jednu od najkompetentnijih savjetničkih kuća poreznih, Zgombić i partneri, i krenuo u pravnu bitku. Naravno da sam bio u RRIF-u, bio sam i u drugim nekim poreznim savjetodavnim kućama i krenuli smo u bitku. I slušajte sada. Drugostupanjski organ, Ministarstvo financija, poništi to rješenje. Nakon par mjeseci. Prvostupanjski, to jest opet ta gospođa, pošalje opet rješenje. Mi opet žalbu na Ministarstvo financija, na drugostupanjski opet poništi. I prvostupanjski opet grad Zagreb napravi novo rješenje. Kaže, nije više 35, nego je blizu 17 milijuna kuna, od čega otpada 10 milijuna kuna, 729.221 kunu i 99 lipa na PDV i na kamatu 5 milijuna i 500 tisuće kuna. I ja, nakon toga, samo čas, 24.12. na Badnjak, kad mi se, dragi Bog, ukazao porukom, jer ja imam komunikaciju direktno sa Bogom, stalno, ja sam dao nalog u mojoj financijskoj službi da se isplati cijeli traženi dug, znači da zbrojim, samo malo da vam pročitam koliko je to porezno rješenje, da vam olakšam posao, iako vi to možete zbrojiti. 16.232.963 lipe, zarez 27. To sam platio 24.12. I odmah sam dao nalog, opet s Zgombićima i partnerima, da krenu u pravnu bitku i 18.1. sam obavijestio poreznu upravu, gospodo, ja sam platio dug koji vam ne priznam, koji vi namećete, ali krećem u pravnu bitku. Zašto sam platio? Pa platio sam jer to je jedina stvar u ovih 13 godina koliko smo Barišić i ja, koji su nam, našli ili izmislili da nije u redu i da ne dam nikome povoda da kaže evo Dinamo je nešto zgriješio. A
Ali idem u pravnu bitku i idem, sad ćemo vidjeti šta će ministarstvo ponovo odgovoriti, pa onda ćemo ići na upravni sud, pa onda ćemo ići na ustavni sud, pa na Strasbourg, gdje god treba, evo, hvala Bogu, idemo i u Europsku uniju, pa ćemo tražiti dok ne dokažemo svoje pravo. Ali pazite, moram vam ispričati još bez sekvence. Radi se o PDV-u. Ne radi se o nikakvom drugom porezu nego o PDV-u. A PDV, znate, to je danas platite i za 30 dana vratite. To je neutralni porez, to je unio iznio. Znači, mi da smo platili taj porez, koji nigdje u zakonu ne piše, mi bi ga platili i za 30 dana bi ga vratili. Pa koja to budala ne bi plaćala? Ako smo sve druge poreze plaćali koji su nepovratni, idu direktno u državni proračun, pa zašto ne bi plaćali ovaj koji je samo 30 dana parkira novac na njihovom računu? I sad zamislite od tog straha, svako od svakoga, pa niste vi, gospodo, nitko od vas pojedinačno, niti vaše poduzeće, niti ja, Crni vrag, niti Dinamo Crni vrag, pa mi smo partneri naše države. Pa ko uplaćuje porez, od čega država živi nego od naših novaca? I sad, znači, tu nema nikakove štete za Republiku Hrvatsku. Ali oni su htjeli 15 milijuna kuna kamata. I zato sam se ja borio i ušao u bitku za njim. A to radiš partneru, by the way, koji svake godine, i već 50 puta sam vam to ponovio, napišite to, objavite to. I donio sam papire pred vas. Svake godine u prosjeku Dinamo uplati u državnu blagajnu 25 milijuna kuna na ime svih poreza. Kažu, ova tvornica zla, državi 0 kuna. To su, gospodo, opasne stvari, to su opasne zle stvari, to nisu istine, to su laži. Jer sam ja 500 puta došao pred vas. To zna država, to zna Ministarstvo financija i to je sreća da oni to znaju. Ali pogledajte šta oni naprave, da se nađe neki junak tamo i onda provodi svoj zakon. Ma ko će nadoknaditi Dinamu štetu, ko će nadoknaditi Dinamu te pare, te glupe kamate? I sad pazite još jednu stvar, ne znam koliko me razumijete. Država je u 6. ili 7. ili 8. mjesecu ili sva 3 mjeseca provodila kampanju da onaj ko plati jednokratno dug, da je oslobođen bilo kakvih kamata. Zamislite koliko tu ima varalica, koliko ima koji su varali državu, krali državu, nisu plaćali porez, koliko im je u ovih proteklih 20 godina oprošteno poreza, koliko im je prolongirano poreza. I ja dođem u poreznu upravu i ja kažem, dečki, ja ću odmah platiti ovaj porezni dug, taj PDV, i dobijem ga nazad za 30 dana. Samo da se oslobodi Dinamo kamata. A kaže, ne može, postupak je u tijeku, ne znamo sad koliko budemo izračunati. I ja opet pušione, odnosno Dinamo. Jer da smo tada platili, znači ti 10 milijuna PDV-a, nema ovih 6 milijuna kuna kamata, koje sam ja platio u 12. mjesecu. Stalno nepravda na nepravdu. Stalno mobbingiranje. I epilog svega, jučer, evo piše tu 31. Rješenje u kojem Dinamo mora od 1.1.2013. godine voditi knjigovodstvo i računovodstvo i plaćati porez na dobit. Dobro ste čuli, porez na dobit. I drugo rješenje, moramo napraviti fiskalizaciju. I ja čestitam poreznoj upravi, podržavam, ma što misli o jednom i o drugom, podržavam i jedno i drugo rješenje. Ali neka mi netko kaže u ovoj državi, mislim da ima u Hrvatskoj 47.000 udruga i siguran sam da nitko još nije dobio takvo rješenje. Jer u preambuli, u Ustavu otvaranja udruge, pod navodnicima u Ustavu otvaranja udruge, u smislu udruga, prvo piše
da je udruga neprofitna organizacija. Ali za Dinamo vrijede je druga pravila. Ovo mislim da je dobro. Nema problema, gospodo. I zaključujem temu poreza i naplate poreza. Nikad u moje vrijeme ni u jednoj tvrtci, a ja imam 35 godina radnog staža upisanih u knjižici u visokom biznisu, nikad ni jedan član moje obitelji, niti tvrtka koje sam ja bio vlasnik ili član uprave, nije bila državi dužna 1 lipu, pa neće ni u buduće. I upućujem sve komplimente gospodinu Liniću, ministru financija, gospođi Čavlović Smiljanec, želim im zdrav, dug život i ukoliko jednog dana ostanu bez radnog mjesta, pozivam ih da dođu raditi u Dinamo jer su oba dvoje sposobni. Ukoliko žele nekakav privatni biznis raditi, a da nije u sukobu interesa sa mojom današnjom djelatnošću, spreman sam investirati kapital u kojima bi zajedno sa njima radio. To je što mislim o gospodinu Liniću i gospođi Smiljanec.